Bio je jednom dječak koji je više od svega na svijetu želio konja. Ali on nije želio samo obično konja. Dječak je želio konja koji može letjeti. Želio je jahati krilatog konja. Kad je prijateljima rekao što želi, svi su mu se smijali i rekli su mu da na svijetu ne postoji takvo što. Ali dječak je znao da postoji. Bio je siguran da je vidio krilatog konja kako leti preko noćnog neba i nestaje visoko iznad velikih planina. Jednog dana o tome razgovarao sa svojim ocem, koji se iskreno nasmiješio i rekao: "A sjećam se kako mi je jedna mudra učiteljica davno pričala priče o takvom konju. Zašto je ne odeš posjetiti? Možda ti ona može pomoći da ti se želja ostvari." Otac je rekao dječaku gdje ta učiteljica sad živi. Njen dom bio je usred šume, između grada i velikih planina. I tako idućeg dana dječaku na prtnjaču stavio nešto hrane i krenuo na dugačak put. Put! Nakon dugog hoda konačno je došao do kolibe na čistini, gdje je sunce svojim zlatnim zrakama prodiralo kroz tamno zelene krošnje stabala. Kuku, viraja! Ispred kolibe sjedila je prekrasna starica s dugom srebrnom kosom i blistavim očima. Dječak se predstavio i prenio je pozdrave svog oca, a zatim je rekao: "Ja želim jahati na krilatom konju." Starica je razmislila odgovoru, a zatim mu rekla da zna gdje živi krilati konj, ali da je to visoko u spilji, u velikim planinama, gdje se još ni jedan čovjek nije uspeo. A čak i kad bi netko uspio doći do spilje, na ulazu stoji zli zmaj, pokraj kojeg nije moguće proći. A čak i kad bi netko uspio proći pokraj zmaja, krilati konj je tako sramežljiv pred ljudima da bi ga bilo teško nagovoriti da izađe iz spilje. Osim ako ne pričeka do punog mjeseca. Kad je mjesec pun, konj voli izlaziti na srebrnu svjetlost i letjeti nebo. Starica je potom dječaka pozvala da prenoći u njenoj kolibi, a sljedećeg jutra, nakon hranjivog doručka od jaja i medenih kolačića, dala je dječaku tri stvari koje će mu pomoći u njegovu pothvatu. Oštar nož, frulu i pramen njene duge srebrne kose. "Ovo će ti pomoći da pronađeš put do tamo gdje se još nitko nije usudio otići," rekla je. Dječak je zavezao srebrni pramen kose oko vrata, stavio nož i frulu na prtnjaču i zahvalio starici. Kad je krenuo, starica je povikala za njim: "Kad god naiđeš na teškoću na svom putu, reci sam sebi, glavom, srcem i rukama napravit ću sve što je u mojoj moći. Glavom, srcem i rukama do kraja ću puta ipak doći." Ohrabren tim riječima, dječak je krenuo stazom koja vodi na drugu stranu šume, prema velikim planinama. Tata ram pam pam, tata pam ram ram. Nakon puno sati hoda, konačno je došao do mjesta gdje su u podnožju planine nalaze strme litice što se uzdižu prema nebu. Uf! Činilo se
da su litice previše strme za penjanje. Dječak je sjeo ispod jedne litice i sjedivši se staričina savjeta, rekao sam sebi. Što? Sjećate li se? Glavom, srcem i rukama napravit ću sve što je u mojoj moći. Glavom, srcem i rukama do kraja ću puta ipak doći. Zatim je primijetio snažne trsove koji su rasli oko stabala u blizini, pa mu je na pamet pala jedna ideja. A! Uz pomoć noža koje mu je dala starica, snažnim i spretnim rukama počeo je rezati trsove i plesti i vezati čvorove kako bi napravio ljestve. Kad su ljestve bile gotove, odmaknuo se dovoljno daleko kako bi mogao baciti trs visoko da ga zakači za snažno stablo koje je raslo na vrhu litice. Tako je mogao postaviti ljestve i popeti se polako i pažljivo sve dok nije stigao do vrha. Na vrhu litice, baš kako je starica rekla, zli zmaj stražario je pred ulazom u spilju. Bilo je to najstrašnije stvorenje koje dječak mogao zamisliti i činilo se da ga nije moguće zaobići. Njegova ogromna glava bila je visoko u zraku i rigala je vatru prema dječaku. Držeći se na sigurnoj udaljenosti, dječak je sjeo na rub litice da razmisli što mu je činiti. Tad se prisjetio staričina savjeta. Glavom, srcem i rukama napravit ću sve što je u mojoj moći. Glavom, srcem i rukama do kraja ću puta ipak doći. Ping! Odjednom mu je na pamet pala jedna sjajna ideja. Iz naprtnjače izvadio frulu i počeo svirati prekrasnu glazbu. Svirao je svim svojim srcem i zmaj je napokon prestao rigati vatru prema njemu. Umjesto toga počeo je polako plesati. Prvo samo glavom, tom tom, tom tom tolom, a zatim i cijelim tijelom. Tom torom, tom torom, tolodolom. Dječak je nastavio svirati i s vremenom se zmaj tako umorio od plesanja da je položio glavu na svoje ogromno ljuskavo tijelo i čvrsto zaspao. Dječak je vratio frulu na prtnjaču i provukao se pokraj usnulog zmaja do ulaza u spilju. Unutra je bilo crno kao najtamnija noć i dječak nije mogao ni vidjeti ni čuti krilatog konja. Tako je stajao u tami i razmišljao što mu je činiti. A zatim se ponovno sjetio onog staričinog savjeta. Glavom, srcem i rukama. Do tada je već bio potrijebio ruke da napravi, sjećate li se? Što? Čvrste ljestve kako bi se popeo na liticu. I svirao je svim srcem kako bi umorio zmaja. Zato je sad bilo vrijeme da smisli dobar plan kako nagovoriti krilatog konja, ako je uopće bio u spilji, da iziđe. Tad je primijetio blagu svjetlost u tami. Pogledao je prema dolje i shvatio da je to pramen srebrne kose koji je bio zavezan oko njegova vrata. Podignuo ga iznad glave i držao tako da je bio poput sjajnih srebrnih uzdi iznad njega. Nije li mu starica rekla da krilati konj jako voli srebrnu svjetlost? Ha! Okrenuo se do ulaza, odlučivši da će ondje sjesti i čekati da svojim srebrnim uzdama zauzda konja.
Primijetio je da nestaje danjeg svjetla i da se puni mjesec uzdiže iznad litica. Puni mjesec obasjao je spilju, pretvorivši tamu u srebrno svjetlo. Duboko u spilji stajao je prekrasan krilati konj. Držeći srebrne uzde na ulazu u spilju, dječak je strpljivo i s pouzdanjem stajao i nježno zapjevao. Dođi k meni, konju krilati, biću ti prijatelj, možeš mi vjerovati, zajedno možemo nebom jahati, zajedno možemo visoko letjeti. Nakon nekog vremena konj je polako krenuo naprijed. Prišao dječaku i njuškom ga lagano gurnuo u prsa. Dječak mu je nježno potapšao dugu grivu koja je na mjesečini sjala svim tuginim bojama. Zatim je prebacio srebrne uzde preko glave konja, cijelo vrijeme nježno pjevajući. Dođi k meni, konju krilati, bit ću ti prijatelj, možeš mi vjerovati, zajedno možemo nebom jahati, zajedno možemo visoko letjeti. Kad je dječak bio siguran da se sprijateljio s konjem, oprazno se popeo na njegova sjajna bijela leđa i uzeo srebrne uzde. Tad je konj raširio krila i vinuo se s vrha litice. Letio je sve više, više i više. Cijelu noć konj i dječak letjeli su zvjezdanim nebom, a kad je na istoku počela svitati blijeda zora, konj je sletio pokraj dječakove kuće, baš kraj prozora njegove sobe. Konj je šapnuo dječaku: sačuvaj srebrne uzde i svaki put kad bude pun mjesec, doći ću po tebe da zajedno letimo preko noćnog neba. Dječak mu je skinuo srebrne uzde, popeo se kroz prozor te legao u svoj topli krevet. Spavao je jako dugo i sanjao o putovanjima u prekrasne zemlje. Probudivši se, ugledao je oca kako sjedi pokraj kreveta. Želja mi se ostvarila i svaki put kad bude pun mjesec, jahaću nebom na krilatom konju, rekao je ocu. Otac se samo nasmiješio, kao da je sve već znao. A zatim je otišao u kuhinju napraviti doručak od jaja i medenih kolačića. Njegov sin bio je na dalekom putu i sigurno je jako gladnio. Da li je tuga ili sreća? Gotova je ova priča. Dobro večer i jutro dan. Ili dobar san. Ja sam.